Osnovna škola Dolić je možda najbolji primjer kako se može uraditi puno ako se ljudi okupe oko iskrene i kvalitetne ideje. Ovdje je pokazano kako se u isto vrijeme može biti i pedagog i učenik, i privrednik i građanin, i društveno koristan i human, i vlast i građanin. Ovdje su djeca u želji da dobiju bolje opremljenu školu, zajedno sa svojim nastavnicima pokrenuli puno dobrih stvari i u njih uključili mnoge. Jedna od tih pozitivnih stvari koja ih sve udružuje je jesenji sajam na kojem djeca izlažu i prodaju svoje radove i na taj način prikupljaju sredstva za dodatno opremanje škole. Danas s ovog mjesta želim zahvaliti vama, dragi roditelji, koji znate koje su bogatstvo djeca i da ulaganje u njihovo obrazovanje je najbolja investicija. Hvala vam. Ovom projektu djeci i uposlenicima punu podršku pruža općina. Mora se istaći, mislim da je rijetka sredina gdje roditelji ovako podržavaju svoje nastavnike. I ja vam na tome čestitam. Pored prikupljenog novca i ogromne količine pozitivne energije, rezultat sajma je da je općina obećala da će do sljedećeg sajma škola biti utopljena i sa novom fasadom.